Znza kviz, znzaš kviz, kviz, znzi kviz, zovite ga kako god hoćete, poštovani gledalci, poštovane gledalice jedne jedine, neponovljive, najbolje federalne televizije, nikad ugašene i nadamo se nikada ugašene, ni tu spašene, a vi nas naravno zovite na naše dobro nepoznate, ali i dalje prepoznate brojeve telefona 033 645 142, 033 455 151, jubilarni 32. Znza kviz, znzaš kviz. Naravno, tu je, kao i svaki put u ovom studiju, jedan jedini neponovljivi Ajda. Činjenica, Ajda, dobar dan, kako si mi, šta se radi? Gdje si, mola, stihije, nisam te vidio, ne pamti. 3, 4, 2 se nismo vidjeli. Tačno. Propustimo jednu kada je mjesec prošao. Pa dobro, ne bi je ja svakako vodio, ne bi se vidjeli, tako da. Ja, Vlad, pa tebe je sad opet zakačilo. Blok čas, blok čas. Da, ali evo, nadamo se da ćemo uspjeti nadoknati ovu jednu propuštenu. Pa hoćemo, idemo danas isto pola sata, ali ćemo pokušati da uzmemo što više poziva kako biste osvojili što više para. Ajde, li sve spremno, pitanja spremno? Sve spremno, sretno svima i nemojte baš previše para uzeti, da budete milostivi. Naravno, mi već imamo i prvi poziv. Dobar dan, u stvari već je sad dan, ovo je ljetno računanje vremena, ljeto ide prema gore. Dobar dan, ko je s nama? Alo, dobar dan, srdačan pozdrav, momci iz Ključa. A, zdravo, ova ključka porodca, standardna, jel? Ključka porodca, tako je, Almire, pri telefonu. Ključki klan. Odlično, Almire, možemo ići na mentalno razgibavanje, možemo? Idemo na mentalno. Pomoć je spremna tu, odmah kraj telefona. A ja bez magistrice nigdje ne idem. Tako je, idemo, kaže ovako, dopuni naziv pjesme zabranjenog pušenja. Posao kuća, pod 1 Fikreta, pod 2 Hadžija, 3 Birtija. 3 Birtija jeste, 4 je bila Birtija, ali Birtija nije Birtija, mada neki bi rekli džamija. A što je sigurno, sigurno je Birtija. Idemo sada na lagano sportski, Almire. Malo da se, mentalno smo se razgibali, a sada malo i fizički da se razgibamo. Iz koje države je MMA borac Konor MacGregor? Pod 1 Velika Britanija, 2 Sjedinjene Američke Države, 3 Australija ili 4 Irska. Konor MacGregor odakle? Imate Joker. Brzo, brzo, brzo. Joker. Joker. Ide Joker na vrijeme. Pa savršeno, ajde. Pa MacGregor nekako i prezime sugeriše da je Irac. Nije, nije, Irac. MacGregor. Irac, jesna, Irska. Dobro, iskoristili smo Jokera, Brudu. Idemo na zamjensko pitanje iz iste kategorije, lagano sportski. Za koju evropsku državu nastupaju teniserka Belinda Benčić i teniser Henry Laksonen? Pod 1 Hrvatska, pod 2 Švicarska, pod 3 Finska ili 4 Belgija? 2 Švicarska jeste, Švica. Bravo, Almire. Hvatilo se ovo zamjena. Zemljo tisućljetna. Može. Ajda, ne može. Lik kojeg pjesnika se nalazi na novčanici od 100 konvertibilnih maraka od ovih ponuđenih? Pod 1 Nikola Šop, pod 2 Filip Višnjić, pod 3 Aleksa Šantić ili 4 Musa Čazim Čatić. Nikola Šop, Filip Višnjić, Aleksa Šantić ili Musa Čazim Čatić. 4, Musa je na petobanci. Musa je Fes, 50, crvena novčanica. Nikola Šop je na 100. Je li stvarno Nikola Šop? Na jedno je on, a na drugo je Petar Kočić. Zar nije Petar? Pa to sam htio, Petar Kočić. Pa ima, znaš da imamo dvije verzije, dvije varijante za svaku novčanicu. Da. Na jedno je Nikola Šop, a na drugo je Petar Kočić. Je li tu ima neke veze RS Federacije? Apsolutno, nažalost, da. Znači, ove su kao su federacije, ove izvrke. Tako je. Mada je u opticaju, kako što znamo, u cijeloj državi jedne i druge. Glavno, eto, Petar Kočić, jazavac pred sudom. Jazavac pred sudom? Pred sudom. Ne znam ko je sudo. Sudovaj drug, jedan izgleda. Baš se znam, momak, došao mu jazavac i... I kaže, pred tobom sam. Kad ja te tuži, kad ja te sudi. Dobar dan, ko je s nama? Dobar dan. Dobar dan, Emina. Emina iz? Nemile. Emina Nemila, dobro. Idemo, mentalno razgibavanje, može? Sretno. Može. Sretno, Emina. Njemački ovčar je pseća pasmina poznata i kao: pod 1 bombošva, 2 maltezer, 3 vučjak ili 4 pekinezer. Po 3. 3 vučjak. Tako je. Bravo, Emina, odlična. Stamena, umjetnost i kulturica. Zvijezdana noć je naziv remek dijela jednog od najznačajnijih slikara postimpresionizma, kojeg pod 1 Vincent van Gogh, pod 2 Paul Gauguin, pod 3 Camille Pissarro ili 4 Paul Cézanne. Pod 1. 1 Vincent van Gogh. Ma bravo, nije bilo teško, odlično. Bravo. Idemo na zemlju tisućljetna, Emina. Bosanska kraljica Katarina Kosača Kotromanić sahranjena je u kojem gradu? Pod 1 Jajce, 2 Sarajevo, 3 Rim, 4 Kraljeva Sutjeska. U Rimu. Imate i džoker. Jeste Rim. Tako je. Bravo. Ma bravo, odlično. Odlično poznajemo historiju Bosne i Hercegovine. Nadomak Stepetobanke. Pitanje za Prag. Pitanje za 50 konvertibilnih maraka kaže ovako: u kojem gradu u Hercegovini je rođena kraljica Katarina? U Blagaju. Blaga jeste! Tako je! Ide Petobanka. Kako je Mina šamara ovu rubriku zemlju tisućljetna. Ja koliko se sjećam, ona to uvijek zna. Pa zna i zna čak i objasniti. Zna i objasniti. Bravo, bravo je Mina. Idemo na noviju političku historiju Bosne i Hercegovine. Nisi iskoristila džoker, tako da eto. Koji od ovih zakona još uvijek nije donesen na nivou Bosne i Hercegovine? Pod 1 krivični zakon, pod 2 zakon o vanjskim poslovima, pod 3 zakon o tužilaštvu ili 4 zakon o strancima. Šta nije doneseno na nivou? Može, naravno. Gdje je džoker? Pa zakon o vanjskim poslovima još uvijek. Nešto se oni uputili u zadnjih par mjeseci. Uputila apelaciju, imao nacrt. Nisu to još finiširali. Tako da smo jedna od rijetkih zemalja koja to nema. Dobro, idemo zamjensko pitanje iz iste kategorije. Ko se ne nalazi u trenutnom sazivu predsjedništva Bosne i Hercegovine? Dakle, ne nalazi. Pod 1 Elmadin Konaković, 2 Deniz Becirović, 3 Željko Cvijanović, 4 Željko Komšić. Ko je ovdje? Kifla je! Tako je, bravo! Tako je! Nagradno pitanje, prelagano nekako, zamjensko. Treba imati sreće, bravo. On je, dakle, MVP. Uspješne žene, Emina. Stekla je veliku popularnost ulogom sekretarice Ivane u seriji Lud, zbunjen, normalan. Renomirana je BH glumica, a njeno ime je: pod 1 Selma Alispahic, 2 Gordana Boban, 3 Jasna Žalica, 4 Tatjana Šojić. Koja od ovih glumica? 2 jeste! Tako je! Ma bravo! Velika Gordana Boban. Velika, draga, mila, rođena u Livnu. Idemo dalje. Pa najstvarniji. Odlično, ajde. Lagano sportski je, Mina. Slavne sestre Polgar dolaze iz Mađarske, a proslavile su se u kojem sportu? Dakle, Polgar. Pod 1 stoni tenis, 2 rukomet, 3 vaterpolo, 4 šah. Šta tražimo, Mina? Probaj. 2. Nije rukomet. Nije rukomet. Mada u Mađarskoj je rukomet popularan. Ali su one bile šahistkinje, sve 3 seke, sestre Polgar. 3 sestre šahistkinje. I sve 3 u šah otišle. Sve 3 u šah otišle. I zanimljiva je priča, otac im je bio psiholog i on je u stvari eksperimentisao tu. Doslovno je podrijedio cijeli život da dokaže da talenat nije bitan za uspjeh, nego samo rad, red i disciplina. I dakle, njegove čerke, baš njegove čerke su bile... Tako je, ni on nije znao pravila šaha, ni igrat šaha, ali je sve to naučio. Zapravo su bile dio eksperimenta, jel? Dio eksperimenta su bile. Sve 3 bile su velemajstorce i svjetske, evropske prvake. Dobar dan, ko je s nama? Zdravo, Kerim Sarajevo. Kerim Sarajevo. Idemo na mentalno razgibavanje. Kera, može... A što ne bi moglo, profesore? Kako ide ona iz audicije? A što ne bi moglo, profesore? E, dobro. Bakrov sulfat pentahidrat u upotrebi je najčešće kao fungicid u vinogradarstvu, a mnogo poznatiji je pod kojim nazivom? Pod 1 modra galica, 2 ubitačna šnalica, 3 šarena grlica ili 4 opasna ralica. 1 modra galica. Tako je, bravo, odlično. Je bilo straha kad se pitanje pročitalo. Koji nadimak nose fudbaleri i košarkaši Barcelone, a nadimak su dobili po katalonskoj riječi koja se odnosi na boje dresa? Pod 1 tarapana, 2 blaugrana, po 3 nerazuri ili 4 trikolore. 2 blaugrana. 2, jeste. Tako je, odlično, bravo. Bravo, Kjera. Idemo na narednu kategoriju umjetnosti kulturica. Single Miss Sarajevo iz 1995. snimila je grupa U2, a gostujući pjevač bio je pod 1 Axel Rose, pod 2 Mladen Vojić Štifa, pod 3 Luciano Pavarotti ili 4 Brian Adams. 3 Pavarotti. Jeste Pavarotti. Tako je, ma bravo. Bravo, majstore. Bravo, stameno. Na pitanje za Prag, pitanje za 50, pitanje za Musu Čazima Čatića. Legendarni koncert U2 održao se u Sarajevu koje godine je? 1997. Jeste, bravo! I svake godine održavamo godišnjicu koncerta U2-a. Dok ne znamo, vidjet ćemo. 23. septembra. Svake godine idu izložbe, podsjećanja, snimci, gledajte. A šta ćeš kad nemamo više koncerta? Pa ne samo U2-a, nego bilo kojeg nekog. Stvar je to, Sting bio je nedavno. A i to ćemo početi obilježavati. Samo malo da se zakuha situacija u regionu. Tako je, da dođe do ključa. Kad je nama Sting dolazio. Idemo na uspješne žene, Kjera. Može? Može. Kako se zvala istaknuta američka astronomkinja koja je svojim pionirskim istraživanjima i otkrićima postavila temelje moderne astrofizike? Pod 1 Emily Green Balch, pod 2 Linda Buck, pod 3 Herta Miller ili 4 Cecilia Payne-Gaposchkin. Hajmo ipak Bruda za ovo. Može Bruda. Ide Bruda, Cecilia Payne-Gaposchkin je bio tačan odgovor. Tako je, još dobro. Dobro, idemo mijenjati. Ali provjerit ćemo. Idemo mijenjati pitanje, ista kategorija, zamjensko pitanje. Tai Chi je jedna od najvećih pop zvijezda ranih 90-ih u Jugoslaviji, a koje je pravo ime popularne Tai Chi? 1 Teodora Macanović, 2 Tatjana Matejaš, 3 Tijana Majnarić, 4 Tamara Majcen. 2, Tatjana Matejaš. Jeste, tako je, ma bravo, bravo Kjera, novija politička historija Bosne i Hercegovine. Pratite li politiku, Kjera, malo, jeste li u toku? Koliko moramo, hajde. Koja od navedenih ličnosti nikada nije bila kandidat na izborima u Bosni i Hercegovini? 1 Razija Mujanović, 2 Mirsad Abdagić-Kike, 3 Zana Marjanović, 4 Halid Bešlić. 4 Halid. Jeste Halid, veliki Halid. Halid se ne petlja, ne miješa u to. Neće, Halinjo. Ne interesuje ga politika, čovjek ostvaren u svom životu što bi se bavio politikom. Idemo, zemljo tisućljetna. Čiji lik se nalazio na novčanici od 50 feninga, koja je povučena iz opticaja 2003. godine? Pod 1 Ivana Franje Jukića, 2 Meše Selimovića, 3 Skendera Kulenovića ili 4 Isaka Samokovlije. Možemo li se sjetiti, Kjera? To je 4 Isak Samokovlije. Zamalo. Nije bio on. Skender Kulenović. Skender Kulenović. Na jednoj, a na drugoj je bio Branko Čopić. Jer opet dvije verzije, sve ovo od malo prije. Na jednoj Skender, na drugoj... Jazavac pred Brudom, može i to. Može li Jazavac pred Brudom? Može, bojica pred sudom. Ja, bojica pred sudom. 2 petobanke smo podijelili, idemo na još jednu. Dobar dan, ko je s nama? Zdravo, zdravo, Amar, Sarajevo. Idemo mentalno razgibavanje, Amare. Kaže ovako. Rozine su dehidrirano voće. Koje? 1 kokos, 2 brusnica, 3 šljiva, 4 grožđe. Grožđe, 4. Tako je, bravo. Pa Njemci kažu rozine, u Sloveniji isto rozine i ovdje puno ljudi to. Zemljo tisućljetna, na vjernosti se kunem od mora do Save, od Rine do Une. Koji grad je smješten u Semberiji? Pod 1 Doboj, 2 Bijeljina, 3 Brčko distrikt. Jeste Bijeljina. Tako je, ma sigurno stameno, sigurno. Bravo, kad je u pitanju domovina, sve se zna. Umjetnost i kulturica, Amare. Kako se zove treći, ujedno i posljednji album grupe Nirvana? Pod 1 Perfect Strangers, pod 2 Mother's Milk, pod 3 Nevermind ili 4 In Utero. Imate i Joker. Nirvana. Posljednji album. Joker. Ide Joker. Od 4 je bio tačan odgovor In Utero ili prevod u nekom, u materici. To je bio odgovor koji smo tražili. Idemo na zamjensko pitanje iz te kategorije. Stil gitarskog ritma karakterističan za muzički žanr ska naziva se pod 1 skank, pod 2 akord, pod 3 tapping ili 4 ridim. Ska možda malo logike. Skank. Jeste, bravo, bravo, jeste, bravo, bravo. Da li je stigao? Jeste, stigao je. Jeste, Amko je stigao. Skank, jeste, bravo. Pozdrav za VAR sobu koja ekspresno ovo obrađuje sve. Odlično. Bravo, čestitamo sudije iz VAR sobe. Pitanje za Prag, pitanje za 50 maraka, Mare. Iz koje zemlje potječe muzički žanr ska? Evo, ska, skank. Ska nije iz Portugala. Aaa, pa još ti tu svega, sve sam. Još da si rekao Bob Marley, možda. E, pa ne možemo baš toliko. A eto, nastoje 50. godina na Jamajci, ali prethodnik je nekako reggae muzike koja je popularna danas. Dakle, ska pa reggae. Poznato je to tebi. Ska pa reggae. Ska pa reggae. Ja pa reggae. Ska pa reggae. Kao što je Sevda pa turbo folk. Kao što je Helen pa Neise. Eto ga. Tako je, bravo. Bravo, idemo na narodnog takmičara ili takmičarku. Dobar dan, ko je s nama? Dobar dan, Mujo Zavidović. Mujo Zavidović, znate Laliju možda iz Zavidovića? Slučajno. Znate ga, jel? Odlično, pozdravite ga ako ga vidite, pošto onaj ne zove nešto u zadnje vrijeme. Idemo, mentalno razgibavanje. Može. Dopuni narodnu izreku. Prvo skoči pa reci. 1 glok, 2 hop, 3 flop, 4 top. 2. 2, jeste. Tako je, ma bravo. Prvo skoči pa reci hop. Ma odlično. Zemljo tisućljetna. 7. neprijateljska ofanziva poznatija je kao pod 1 operacija trio, 2 desant na drvar, 3 napad na glamoč, 4 bitka za postanak. Dakle, 7. Imate i Joker. Jeste, desant na drvar. Tako je, ma bravo, učilo se, to se moralo znat nekad u po dana. Nekad se moralo znat, sad se mora spominjat. Umjetnost i kulturica. Koji pjevač rođen u Odžaku je bio čuven po pjesmama Il me ženi, il tamburu kupi, ja ne znam gdje je ona i Mehmeda majka budila? Pod 1 Kemal Monteno, 2 Meho Puzić, 3 Edomula Halilović, 4 Davorin Popović. Dakle, Odžak. 2. Jeste! Ma tako je! Bravo! Meho Puzić. Ma da ja mislim da je ova Ajda Mehmeda majka Buđaši se zove Sevdalinka. Pa zavisi od ti kako ko. Ali su pjevali i drugi. Jeste 100% Mehmeda majka Buđaši. Pogledaj Meho kako je pjevao. E, moguće onda. Pitanje za Prag 50 konvertibilnih maraka. Meho Puzić otpjevao je navijačku pjesmu koja je postala i himna ovog fudbalskog kluba. Koji klub tražimo? Mali jedan klub. Hajmo, vrijeme. Bubnite. Mujo izgleda otišao skroz. Otišao, brate. Mislio da je osvojio sve kad 3 pitanja dođenja prijavi. Ma ne zna, spustio slušalice čovjeka. Pa štačka, zabarata, ne znam. Govorio kad je na 3 pitanja, možda je otišao konta, sve nema više pitanja. I počeo nešto Meho, jel, nije i... Nije i hajde, kao mi pričaju, ja trošim impulse na debelču. Vrhunski. Uglavnom, futbalski klub Željezničar. Meho Puzić tu. A ja, no, mi smo Željini, Željina. Tu je Meho Puzić. Odlično, nisam znao. Originalno tu. Dobro, idemo na narednog takmičara ili takmičarku. Dobar dan, ko je s nama? Dobar dan, Amina je s vama. Dobar dan, Amina. Jao, kako se veselo javite i to odmah i nama u studiju. Sunce grane u ovom sivom domu. Da, kako si čuo ovo, ajde. Odlično. Idemo na mentalno razgibavanje. Sunce vani, sve je lijepo. Ali smo mi u sivom ovom predomu. Mi smo u sivom domu, ali neka je tebi vani lijepo. Idemo na mentalno razgibavanje. Sretno, Amina, barem do petobanke. Hvala. Eto, idemo. Kako nazivamo odjevni predmet koji nosimo prilikom spavanja? 1 skafander, 2 hidžama, 3 džemper, 4 pijama. 4. 4 jeste. Ma 100%. Ma bravo, Amina, kako si ti odmah iz prve. Zemljo tisućljetna. Usora je lijeva pritoka koje rijeke? pod 1 Neretve, 2 Bosne, 3 Drine, 4 Vrbasa. Imaš džoker. Brzo, brzo. 2 jeste, ali kažu izvan sobe da je to bilo. Ja, i ništa, gotovo. Znate, to je ta var soba nemilosrdna. Takvi su, kakvi su. Nećemo ih mijenjati. Eto vidi. Usora je lijeva pritoka rijeke Bosne. Negdje se malo južno od oboja ulijeva u Bosnu. Nema veze, a mi nazovi nas opet sa svojim veselim glasićem. Dobro večer koje je s nama, odnosno dobar dan. Ja naviku ono prije noć bila. Pa reci dobro jutro i neću. Dobar dan koje je s nama. Dobar dan, Aida. Aida, odakle nazoveš Aida? Iz Konjica. Eto je, dakle, naša stalna takmičarka, je li tako? I stalna rubrika mentalno razgibavanje. Mentalno razgibavanje, ajda. Cimet je začin koji dobivamo sušenjem i mljevenjem. 1 korijena, 2 kore drveta, 3 iglica, 4 plodova. Cimet. Cimet, koji dio... Kora drveta. Jes, po 2. Tako je, ma bravo, odlično. Stružujemo koru drveta. Ma unutrašnju koru drveta, stvari, ali koru drveta. Koru drveta. Ima nas, strugat ćemo, što bi rekao. Ajda, činjenica. Lagano, sportski. Gdje se nalazi sjedište slavnog Ferrarija? Pod 1 Tamburello, 2 Zemunello, 3 Milanello ili 4 Maranello. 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 Tako je, bravo. Odlično. Tako je. A, bravo. Zemljo tisućljetna. Endemska je vrsta zimzeleno stablo iz porodice borovki, a viša od Jusufa Nurkića. Zove se Pančićeva. Pod 1 bukva, 2 jela, 3 omorika, 4 breza. Pančićeva omorika. Tako je, bravo. Sad se samo skoncentriš. Koncentracija je najbitnija sada u ovom pitanju. Pitanju za 50 maraka, pitanju za Prag. Kako glasi ime i prezime naučnika po kome je ova omorika dobila ime? Panč. Dobro, ime. Josip Pančić. Jeste, Josip Pančić! Stigli smo, nemojte mi zvar sobe reći da nismo stigli. Stigli smo, svaka čast. Ma tačnom odgovoru se u zube ne gleda. Tako je, idemo na novija politička historija Bosne i Hercegovine. Ajda. Imaš džokera, nemoj to zaboraviti. Predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine imenuje koji organ? Pod 1 Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Pod 2 Parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Pod 3 Narodna skupština RS ili 4 predsjedništvo. Jeste predsjedništvo. Tako je, bravo. Jeste predsjedništvo, bravo Aida. Idemo bar do 100. Uspješne žene, Aida, kakva si sama, jel tako? Apsolutno. Kako glasi ime grčke pjesnikinje iz 7. vijeka prije nove ere koja je napisala odu Afroditi? Pod 1 Iris, 2 Ariadne, 3 Adamantija ili 4 Safo. Imaš džoker? Može džoker. Može džoker. Ide džoker. Safo ili Sapfa je bio tačan odgovor. Sa otoka Lesbosa. Ajmo dalje. Zamjensko pitanje iz iste kategorije. Odakle je slikarka Berta Morisot, predstavnica impresionizma? Jesam dobro ovaj? Morisot. Pod 1 Švicarska, 2 Kanada, 3 Francuska, 4 Belgija. Francuska. Francuska, jeste! Tako je, Aida. Idemo. Umjetnost i kulturica. Lagano, lagano, pičimo dalje. Koji je naziv prve bosansko-hercegovačke opere? Pod 1 Omer Pašalata, 2 Smrt Omera i Merime, 3 Eros onog svijeta, 4 Hasanaginica. Logika, logika, može, jeste, to je, jeste, ta je. Jeste, bravo! Tako je, odlično. Bravo, bravo, bravo. Na korak ste od Nikole Šopa, od 100 maraka. Pitanje za Prag, pitanje za 100 maraka, pitanje za Nikolu Šopa. Ko je komponovao Hasanaginicu? Je li... Alberto Forti. Jaj, nije. Ne. Nije Alberto, boga mi je Asim. Asim Horozić. Jel Horozić? Dobro sam. On je bio kompozitora, libreto je napisao Nikola Šop. Ako nekom nešto to znači. A šta je Aida rekla neko ime spomenuo? Pa neko Alberto sam čuo, ali nisam čuo ni prezime, ni... Nešto, ja. Ne znam. Ali ja razum, svojila se Aida 50... Možda je htjela reći libreto, pa mi možda smo čuli Alberto. Ne znam, uglavnom. Dobar dan, ko je s nama? Bahrudin iz Sarajeva. Bahrudin, idemo na mentalno, može? Može. Madrid je glavni grad Sejšela, Portugala, Španije ili Zimbabvea? Španije. Španije, jeste, bravo. Tako je, bravo. Ma, bravo. Maka čast. Naredna kategorija je umjetnost i kulturica. Kako se zove glavni lik u Šekspirovoj tragediji Hamlet? 1 Gertruda, 2 Ofelija, 3 Polonija, 4 Hamlet. Hamlet. Hamlet, jeste, bravo, ali nije ona iz sela Mrša Donja, nego Hamlet kao takav. Idemo na lagano sportski, Bahrudine. Ko je bio protivnik Muhamedu Aliju u čuvenoj borbi poznatoj kao Rumble in the Jungle? Pod 1 Rocky Marciano, pod 2 George Foreman, pod 3 Evander Holyfield ili 4 Mike Tyson? Recimo Rocky Marciano. Nije. Jel' stvarno to? Jel' vam to stvarno? Da. George Foreman je račan odgovor bio kako će Rocky... Ne može Rocky, ba, to je čovjek... To je lik iz filma. Lik iz filma, mislim, jest, postojao je taj Rocky po motivima. Ali nije bio ni blizu. Nije bio ni ova super teška kategorija, mislim, čak Rocky. Dobro, zaboravit ćemo ovo, jel' slažiš? Rocky je bio neka lakša kategorija. Ajmo dalje, Stig. I u samom filmu. Ajmo dalje, Stig. Dobar dan, ko je s nama? Bravo, Alija iz Avdovića. Alija iz Avdovića, poselamili smo vas preko muje, ali evo možemo i ovako lično. Idemo dalje. Mentalno razgibavanje, Alija, može? Može. Koji je prvi mjesec u godini koji ima 30 dana? Pod 1 april, 2 februar, 3 mart, 4 januar. Dakle, samo 30 dana. April. April, jeste. Tako je, sad svi rade ruke, ono, naš broje na zglobovima, januar, februar. Lagano sportski, Alija. Koji grad u Bosni i Hercegovini od 1969. godine domaćin međunarodnog rukometnog TV turnira šampiona? 1 Živinice, 2 Visoko, 3 Ljubuški, 4 Doboj. Imate i džoker. 4 Doboj. Doboj, jeste. Tako je, bravo, ma odlično, sigurno. Zemljo tisućljetna, Alija. Koji prirodni resurs daje najveću količinu električne energije kada se radi o Bosni i Hercegovini? Pod 1 ugalj, 2 rijeke, 3 vjetar, 4 sunce. Imate i džoker. Jeste, jeste. Dobro ste krenuli. Brzo. Kaže, Bruda nisam 100%. Bruda. Šta je bilo? Evo kažu iz Vara, previše ste se. Pa stani, zar nije ugalj čovjek rekao da je... Nije, on je izmrcao. Dogovarali se? Ne, bilo je kao da li je rijeka, da li je ugalj ili je rijeka. Nije rijeka, iz uglja najviše. Prekasno, ali ja prekasno. Iz uglja. Ali evo, 3 petobanke sad za sad, nije to ni toliko loše. Dobar dan, ko je s nama? Nije preloše, slažem. Belkisa. Odakle zovete Belkisa? Sarajevo. Sarajevo, idemo mentalno razgibavanje. Kaže ovako. Kako nazivamo skupinu vukova? Jato, krdo, stado, čopor. Skupina vukova je čopor. Čopor, tako je, sigurno, bravo. Ništa ne možete izgubiti, možete samo biti na dobitku. Idemo na lagano sportski. Tu ste tanki, nema veze. Imate li neku pomoć možda? Nema. Evo mi ćemo pomoći. Koja skraćenica Međunarodnog saveza za vodene sportove? Pod 1 FIBA, 2 FINA, 3 FIFA, 4 FILA. Može džoker? Dajte nam džoker jedan, molim vas, studio. FINA, ali nema veze, idemo zamjensko pitanje iz iste kategorije, možda bude nešto lakše. Sad ćemo vidjeti. Najstariji svjetski rekord u muškoj konkurenciji u atletici bio je na snazi od juna 1986. godine. Međutim, oboren je 2024. U pitanju je jedna bacačka disciplina koja? 1 koplje, 2 kugla, 3 disk, 4 kladivo. Probajte nešto, Belkisa. Ja mislim da je koplje. Koplje nije, to je disk. Disk, bacanje diska. Njemac Jürgen Schult ga je postavio, eto, 86. i do sad nisam siguran da li je to februar ove godine, jedan Mikolas Alekna, Litvanac, je oborio rekord. Bacam disk. Od 86. znači u 2024. je bio rekord na snazi. Hajde, lijepo, hajde, hvala na informacijama. Hvala na informacijama, hajde. Dobar dan, ko je s nama? Dobar dan. Dobar dan. Kako ste, Amela ovdje? Odakle zoveš, Amela? Iz Vogošća. Vogošća idemo. Mentalno razgibavanje. Samuraji su bili neustrašivi ratnici i dio su historije koje zemlje? Rusija, Japan, Kina, Egipat. Samuraji. Pa samuraji su iz Japana. Japan, jeste. Pa sigurno. Samuraji, a kad si sam u raj, to je već nešto drugo. To je dio naše šrakina kulture. Lagano sportski. Kojim sportom se bavila Mervana Jugić-Salkić? 1 tenis, 2 odbojka, 3 atletika, 4 judo. Pa to je tenis. Jeste tenis, bravo. Ma bravo, oprostila se 2014. godine. Ajmo dalje. Umjetnost i kulturica. Ko je od ovih pisaca imao fiktivni razgovor s Gojom? Pod 1 Ivo Andrić, 2 Vitomir Lukić, 3 Meša Selimović, 4 Irfan Horozović. Vrijeme, sad imate džoker. 1 Ivo Andrić. Ma bravo, ma odlično. 1 jedini pod 1 Ivo Andrić. Pitanje za Prag, pitanje za 50 maraka. Francisco Goya je španski umjetnik koji se bavio kojom vrstom umjetnosti? Šta je radio Goya? Goja. Slikar, igrave. Slikar, jeste, slikarstvo. Slikarstvo je tačan odgovor. Bravo, slikar Goja. 50 maraka ide za Amelu, ide za Vogošću. Stresno je ovo bilo. Novija politička historija Bosne i Hercegovine. Kome od aktera afere Respiratori je presuđena najduža zatvorska kazna u trajanju od 6 godina? Pod 1 Jelka Milićević, 2 Fadil Novalić, 3 Fahrudin Solak, 4 Fikret Hodžić. Koga je najviše, da ne kažemo, poflauto? Ali nećemo to reći. Brzo. Ja mislim da je Solak. Solak, jeste, Solak je. Jeste samo VAR, da li je? VAR, može VAR, hajde. Ne može. Jo, ne daju, ne može. Jes vidio ovih, da ne kaže. Ne, 50 maraka. Ja, jes vidio. Katastrofa. Moraju biti pošteni, evo kažu. Ma ja, moraju biti oni. Ma ja, mjere je povlači linije, šta li dakle na VAR-u, naši, povukli, razvukli, da su makali malo deblje nego seljančica. Ne veze, mentalno razgibavanje. Dobar dan, ko je s nama? I odakle je? Dobar dan. Hane. Hana. Iz? Iz Sarajeva. Iz Sarajeva, može. Odlično, mentalno razgibavanje, Hana. Može. I molim te, samo ugasi nam speakerfon ili nešto, ne znam, ili da ugledaš sa pojačanom televiziju. Utišaj to na TV-u, razbij TV ili bilo šta. Utišajte to na vašoj televizijskom prijemniku. Hvala na poštovanju. Koji najmanji kontinent je na našoj planeti? Afrika, Australija, Sjeverna Amerika ili Azija? Šta je najmanje, ono, logično? Australija. Australija, tako je, ma bravo, odlično. Bravo, najmanji kontinent. Idemo na lagano sportski, Hana. U Španiji nekoliko gradova ima gradski derbi, a jedan od njih je i Sevilja. Ko je protivnik Sevilji u tom derbiju? Valencija pod 1, pod 2 Levante, 3 Betis, 4 Getafe. Imate i džoker. Dakle, Sevilja. Šta ste rekli? 3. Jeste. Tako je. Tačno. Bravo, odlično. Betis i Sevilja. To nismo mi čuli do nas. Idemo. Naredna kategorija je zemlja tisućljetna na vrijednosti se kunem. Od mora do Save, od Drine do Une. Kako se zvao njemački ovčar koji je tokom bitke na Sutjesci Titu spasio život? 1 Mex, 2 Dux, 3 Rex, 4 Lux. 3. Džoker. Ma ja, imate džokera. Nije Rex. Nije Rex. A imali ste i džoker? Kad imate džokera niste sigurni. Zašto nešto to... Luks, uglavnom, vam i kažu da mu je čak kao život spasio neko... Nešto puca u to, ali da to je nije. Pa granata je neka eksplodirala i on je poginuo. Jest da je poginuo stvarno i Cuko i Tito bio ranjen, ali... Nije ni bitno sad, vjerujem mi da više nije ništa bitno. Nikoga je spasio. Ma ništa više nije bitno. Ali kasnije je nabavio Cuku i dao mu je istog ovčara i dao mu je ime Tigar. Sibirski Tigar. Možda je to najbitnije od svega. Moguće. Eto, to je najbitnije. Imamo li vremena za još? Nemamo. Evo kažu mi, znači, što prije. Sponzor Zrnzakvija, Sin Max, salon namještaja. Sine, dajemo ga na Max. Posjetite obavezno salone namještaja Sin Max u Hrasnici i Rajlovcu. Spavaće sobe, dnevni boravci, kuhinje, galanterije, situacije, varijante, najbolji salon namještaja sigurno u Bosni i Hercegovini. Sve domaće proizvodi, sve je ovdje iz Bosne. Tako da, eto, posjetite Sin Max. Ajda, danas 3-4 petobankice, lijepo. Pa eto, nije loše, nije ni previše. Hajde, dobro, solidno. Solidna jedna, solidna. Solid, pa nisu nas puno ni klempirali, tako da... A i VAR je malo, VAR je danas bio... A VAR neću ni komentarisati ovo nešto, stvarno. Uništili su sporte, uništavaju nam i kvizove, stvarno, ne znam. Joj, Peljto, naš ide ona, sad Peljti. Sve na kameru, ali neću. Dobro, Ajdara, šta ćeš tako? Moramo ih trpiti. Tako je, kako je. Hoćemo li mi još ili da ovo odjavljujemo? Moramo odjaviti u kameru 4 da gledamo i da odjavimo. Evo, ajde. Vidimo se narednog četvrtka. Na vašu žalost tu ću opet biti ja i Vlado kao takav stih i odmara. Sretno, prijatno. Vidimo se, zovite nas sljedećeg četvrtka.